svaka žena, sa svih strana imaš pritiska kako trebaš izgledati, kako trebaš biti mršav i savršen. Ali kad puno jedeš, još bi više jak ili se nagomilaju. Bez obzira kako pokušavaš, odlučiš drugi dan ću na dijetu, ali kad se ne pokreneš ne ide. I onda sam rekla dosta, sad ću stvarno nešto poduzeti i moram jednostavno, jer ne osjećaš se dobro. Smršavala sam u 3 mjeseca 11 kg. Nisam nikad vjerovala da joga može toliko promijeniti i toliko da se vidi na tijelo. Sam uvijek bila uvjerenja da se trebaš ubiti sa sportom. Fakt, da te sve boli, da ti jezik dopada i da se moraš znojiti do besvijesti da bi si konačno nešto vidjela. Ali naravno moraš i prehranu promijeniti. Izbacila sam skroz meso. Znači ujutro doručak i onda 8 sati ništa i onda drugi obrok i to je to. Uzimala sam si na posao znači salatu, rižoto, takve stvari sa povrćem. A najveća podrška je bio naš direktor Blajić, znači on me i uveo u tu jogu i upoznao i sa što bi trebalo u svezi prehrane napraviti. I svaki tjedan je on meni isto pošiljao koje vježbe su dobre i na čemu treba proraditi.